Hrvatska udruga za promicanje i razvoj tiflotehnike predstavila je prvi informatički priručnik za slijepe osobe o korištenju čitača zaslona JAWS for Windows, autora Zlatka Soboćana, koji je i sam slijepi informatičar. Tiflotehnika je naziv za sva posebno izgrađena ili prilagođena sredstva i pomagala, te specifične vještine i metode rada kojima se koriste slijepe i visoko slabovidne osobe pri različitim aktivnostima u svakodnevnom životu, u školi i na radnom mjestu, a za čije je izvođenje inače potreban vid. Priručnik se zove JAWS, osnove rada na računalu. Znači, temelj priručnika je JAWS, on je stup svega, kroz svih poglavlja, osnove rada ili početak rada ili kao početnica, sve ostalo na računalu. Na predstavljanju priručnika također je uručeno 10 ECDL diploma. ECDL je međunarodni računalni certifikat priznat u 148 zemalja svijeta. Posjedovanje tog certifikata slijepima i slabovidnima otvara nove privatne i poslovne mogućnosti. Ja ne bi pričao o značaju informatike jer je to jako dobro poznato. Ja bi više obratio pažnju na to što je udruga zajedno sa Hrvatskim informatičkim zborom napravila da bi ljudima iz određene skupine omogućila edukaciju, certifikaciju, odnosno dokazivanje da oni zaista raspolažu informatičkim vještinama koje su im neophodne bilo za njihove vlastite potrebe, ali bilo sve više za rad na radnom mjestu. Objavljivanje priručnika financijski su podržali Ministarstvo socijalne politike i mladih, Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta, te Grad Zagreb, Gradski ured za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom. Ono što bih ja željela istaknuti da meni je posebno veselje kada sam na ovakvim promocijama ovog priručnika, zato što on otvara neke nove mogućnosti. On je tek nekakvo polazište i daje nekakve osnove, ali je nekako i poticaj za stjecanje viših stupnjeva informatičkih spoznaja. Prema podacima Hrvatskog saveza slijepih, u Republici Hrvatskoj ima više od 5500 slijepih slabovidnih osoba. Samo njih 10% koristi se računalom.